U Titovoj ulici u Sarajevu uveliko se priprema doček naših košarkaša. Uskoro ćemo uživo do vječne vatre, ali i Sarajevske zračne luke. Avion sa našim zlatnim košarkašima trebao bi sletjeti za nekih 20 minuta. U međuvremenu, evo kako su pobjedu naših košarkaša doživjeli građani. Očekivala sam pobjedu, uživala sam gledajući, bilo je divno, bili smo presretni na kraju, slavili, šta drugo reći, bilo je divno. To je stvarno veliki uspjeh koji stvarno, ja sam stvarno, nemam riječi stvarno. Bilo je super, izašao sam malo poslije, bacio jedan krug po gradu i to je to. I selim sve najbolje momcima i hvala im puno. Drago mi je pravo i baš sam ono ponosan i super, najveći uspjeh naše reprezentacije. Super. Bili su fantastični. Oduševljen. Treba mi veličanstven doček na prvi u Sarajevu. Kad ti nešto valja u državi, to je jedino što valja. Ono, samo trebalo da živite. Da Bog da i u Sloveniji, tako ovi stari naši odrade, kao što su i mladi. To je veliki uspjeh za cijelu zemlju. Evo, naježio sam se i sad, ako možete primijestiti, kad govorim o tome. I preponosna, eto. Svaka im čast. Eto, ponos. Toliko sam gledala, navijala, molila Boga, plakala od radosti. Eto, nešto najsretnije u zadnje vrijeme što sam doživjela. Iznenađen sam bar nešto pozitivno da se u ovom okruženju svake dašnice sumorne dešava. Iznenadili me ugodno i svaka im čast. To je ponos zemlje i nacije. Fenomenalno, super. Samo onaj primjer kako treba da bude BiH. Bilo je fenomenalno osjećaj kad smo napokon poslije toliko godina jel, od osnivanja Bosne i Hercegovine po prvi put se popile najveće postolje, dakle osvajači evropske onaj, zlatne medalje. Svaka čast mladim Zmajevima. Opravdali su ulogu favorita, što nismo ni sumnjali. Svaka čast još jednom. Pa imamo sad reprezentaciju, ja mislim i u narednih perioda da bi to mogli biti zlatni momci. Ne znam više šta, sve pohvale onoj djeci što su sinovi pokazali.